moramo se posebno zahvaliti svima onima koji su se dobrovoljno javili Crvenom križu ili na lokalnoj razini ili na razini županije, dakle ima puno ljudi koji se javili, dakle oni su u stanju pripravnosti, tako da u svakom trenutku možemo računati na evo, ne mogu reći broj, ali imamo otprilike, dakle, na razini grada Širokog Brijega 50-ak ljudi, dakle, koji su spremni, koji čekaju, a imamo oni dnevno koji rade, dakle, popunjavaju sve naše potrebe, takih je 10-ak ljudi. Koliko dakle, trenutno dnevno građana naših opskrbljujete, starih i nemoćnih koji imaju potrebe na vaša pomoć? Ja. Dakle, različito je od općine do općine, dakle, razlika je ogromna, ali evo, neki prosjek ne mogu ti reći, evo primjerce u Širokom Brijegu je jučer bilo, činim se, 10 ovih poziva na koje je odgovoreno, prije toga smo podijelili 40 paketa hrane, higijene za najugroženije u suradnji sa Caritasom Franjevačkog svjetovnog reda, i tako, da evo, u kontaktu smo i sa drugim organizacijama, pogotovo sa mjesnim zajednicama koje će nam pomoći, dakle da putem svojih ljudi, putem vijeća svojih. Znači, potrebne vam tu sada da se uključe u akciju kako bi vam olakšali, jer oni bolje vjerojatno znaju ljude u svom području. Znači, svakako, mjesna zajednica je osnovna, dakle, osnovna jedinica vlasti, ajmo tako reći, koja treba biti na usluzi građanima i naravno da oni imaju sve podatke koje mogu imati za tu mjesnu zajednicu. Isto tako, Centar za socijalni rad, Caritas, Crveni križ i dakle mjesne zajednice u koordinaciji skupa će dakle u budućnosti sastavljati popise kome je sve potrebna ta pomoć. Dakle, dok mi istovremeno prikupljamo opremu, nabavljamo tu opremu, dakle teško je nabaviti higijenske dezinfekcijska sredstva, dakle zaštitne maske, zaštitne rukavice i tako dalje, dakle zaštitna odijela. To su sve trenutno stvari koje mi radimo, dakle, a općinske organizacije sa maksimalnim kapacitetima trenutno, dakle, zadovoljavaju potrebe svih građana koji se jave, dakle, Crvenom križu da im je potrebna pomoć u kupovini namirnica, u kupovini lijekova i sličnih potrepština za svakodnevni život. Isto moram reći. S obzirom da sve više i više ovo odmiče, znači ovo će se odmaknuti minimalno još mjesec dana, mnogima će trebati vaša pomoć, dosta ljudi ne radi, kako će se onda izorganizirati? Hoćete li moći pripomoći? Dakle, mi ćemo raditi onako kako se izorganiziramo u dogovoru sa ostalim Crvenim križevima u ovoj županiji. Dakle, kada postignemo dogovor na koji način ćemo krenuti, onda ćemo o tome obavijesti javnost, ali moramo imati plan B. Naš plan B trenutno, dakle, jeste donacije. Dakle, mi ćemo otvoriti poseban račun unutar Crvenog križa županije Zapadno-Hercegovačke za prikupljanje donacija kako bi mi mogli, dakle, distribuirati, odnosno prije svega nabaviti, odnosno kupiti hranu za najpotrebitije pakete. Dakle, imamo već, napravili smo specifikacije otprilike što bi se sadržavao taj paket, i taj paket higijene i paket hrane bi mogao izdržati 2 tjedna. Dakle, obitelj bi mogla izdržati 2 tjedna sanja. Ovisi o tome je li obitelj s djetom ili obitelj sa manje. Kakve kontakte sa lokalnim firmama uspjeli uspostaviti kako bi došli do ti potrebnih stvari? Pazite, dakle, naravno da smo u komunikaciji s njima, još uvijek nemamo dovoljno trenutnih financijskih sredstava kao Crveni križ da možemo kupiti neke namirnice, da možemo kupovati, dakle, veće količine paketa, ali evo kažem, dakle, nadam se da će od danas, pošto će danas ta objava ići, a da će kada se otvori račun, vjerojatno ponedjeljak, dakle, da će pristizati donacije, da će narod, da će firme koje imaju dakle dovoljno sredstava, pretpostavljam da imaju dovoljno sredstava u smislu osnovnih potrepština, nama je najvažnije u ovom slučaju hrana i higijena. To je ono što Crvenom križu u ovom trenutku treba kako bi mi pomogli svim građanima koji od nas traže pomoć. Pogotovo u ovom trenutku kada ova bolest i psihički djeluje da kako da pojačava stres kod ljudi, tako da je to sasvim ja bih rekao normalna pojava u ovakvim situacijama, zbog čega i jesmo zajedno sa Ministarstvom zdravstva, rada i socijalne skrbi i kolektivom psihologa, dakle, i nevladnim sektorom oformili tim od 20 psihologa koji svakodnevno 024 dežuraju u slučaju da našim građanima treba
psihosocijalna pomoć i podrška. Da li je već bilo takvih poziva? Kako se ljudi ponašaju? Pa naravno, naravno da je bilo takvih poziva, ali o tome pošto se radi naravno kako malo osjetljivom pitanju, dakle ja ne zašto bih o tome... Zašto mislite da treba biti sramota recimo? Da li treba biti sramota čovjeka nazvati i reći da treba s nekim popričati? Ne, molim te, dakle ja sam operativno, dakle u ovome slučaju prepustio vođenje ovoga tima, dakle Kristijanu Kraljeviću koji je zadužen zajedno sa ostalima psiholozima da vode, dakle, tim psihologa. Ja, pošto nisam u tom segmentu, nisam ili, razumiješ, dakle, nisam stručnjak u tom segmentu, oni vode taj dio. I evo, dakle, u ovome trenutku, dok ja i ti razgovaramo, možda neko upravo zove na dežurni broj. Evo, treba ga reći ponovo istaknuti 063-36-8854. Dakle, to je taj jedinstveni broj na teritoriju Županije Zapadno-Hercegovačke na koji su dostupni, dakle, naši psiholozi 024. Hvala. Ja ovim putem ohrabrujem, dakle, sve građane koji se nađu u situaciji da im je potrebna podrška, da taj broj slobodno okrenu. Hvala lijepa, Josipe, sretno i čujemo se još. Hvala ti, mili, puno. Živi. Lijepo.